tvoja majku, vam Godinama nižu kako kaznene prijave, tako i nove žrtve. Ej, gospođo, ne možete nas tuć! U kameru nisam razbio, i ovo leglo što je nisam strko kad sam je uvati. Očito su navikli da mogu što hoće. Ne možete tuć, gospođo! A za policiju, ak ti nije jasno! Nena Šajnovce zovem! Izražujemo tko štiti ovu obitelj. Provjereno, u četvrtak u 22.30 na Novoj TV.